svjetlo za fotografiju, no težavamo ovaj snimanje eventa. Ali da, znači tko smo i šta smo? Mi smo članovi od četiri osobe koje se bavi urbanim istraživanjem. Šta je urbano istraživanje? Pa to je biti jedan hobi koji opisuje istraživanje napuštenih lokacija u našoj, to jest vašoj okolici. Svi mi u jednom momentu u našim životima smo bili urbani istraživači. I što to biti znači? Znači da smo prije ili poslije vidjeli nekakvu napuštenu kuću ili možda ne nužno napuštenu, nego zatvorenu kuću, vidu prostor koji ste možda u tom momentu naletili da je otvorena, šta god, i odlučili vidjeti šta ima unutra, uvijek koje se zanimalo šta je iza tog nekakvog zida, iza tog nekakvog prostora, i prije ili poslije ste se odvažili. Taj moment kad ste se odvažili, ste se u biti prepustili to nekakvoj prirodni znati želji koju svi imamo i koju svi i koja nas gura da vidimo nešto novo. Za početi se baviti urbanim istraživanjem ili za uistinu istražiti nekakvu kuću ili nešto, da nije potrebno puno. Za početak komad nekakve odjeće i obuće je više nego dovoljan, malo inteligencije da se ne osvijedite, da ne upadnete neki šaft i to je više manje to. Naš medij prenošenja tih lokacija, tih iskustava koje smo mi skupili kroz godine su prvenstveno fotografije. Ovo je jedna fotografija relativno naprednog istraživanja, gdje u biti sa konopima ulazite u vertikalni šaht i pokušate doći do bunkera koji je 40 metara ispod zemlje. To ne vidite najzije prvi put. Kako je to počelo? Prije 10-12 godina kolega Mihovil, osnovna oprema je bila patike, rukavice i cigareta i išlo se istražiti nekakav tunel na Markuševcu i od tu je sve počelo. Kolega je došao doma, išao odjaviti fotke na nekakav vlog, nije znao kako će to nazvat, smislim je Croatian Infiltration, čak ni gramatično nije ispravno, ali manje bitno. I tako je to skupa počelo. Kasnije smo se skupili nas par, kasnije došlo Vatko, Matija, Vijeko itd. I onda se osnovala grupa Croatian Infiltration. Znači, kroz godine istraživanja makli smo se iz onog centra Zagreba, iz naših kvarta i iz nekog prostora koje mi inače boravimo i u biti smo počeli ići na ekspedicije koje su trajale i po više dana. Razlog zašto smo išli više dana negdje na te lokacije, zato jer smo skužili da nam treba dosta vremena za fotografirati te lokacije na kojima se mi nalazimo, a i za neke lokacije nam treba dosta dugo vremena da bi došli do njih. Prvenstveno ovo je fotografija vrha Guslica, pored snježnika na Risnjaku, gdje vidite ne možete doći tako lako. Pogotovo ovi uvjeti su bili puno i gori nego što se vidite u novoj fotografiji, tako da upadate koljenima upadate kroz snijeg do koljena itd. Tako da vam treba vremena. Još nosite puno opreme, pa jednostavno bolje je biti spore. Jednako tako, znači kampiranje na tim lokacijama je dosta zanimljivo, zato jer osim što vam treba puno opreme, treba znati kako koristiti tu opremu, treba vremena da to složite itd. Ali je u biti to velika zabava. I to je u biti ono što je motiv svih naših istraživanja. Znači, mi smo sa svim tim započeli isključivo zato jer nam je to sve skupa avantura. Znači, kad idete na nekakvu lokaciju, kad idete se prepustiti toj vašoj znatiželji koju imate u sebi, jednostavno stvarate sebi tu nekakvu avanturu koja je utjecana s tim što vidite oko sebe, povijest lokacije koju znate i time slično. Jednako tako, kad ste više na lokaciji, osim toga što možete više eksperimentirati sa fotografijom i tražiti kvalitetnije, bolje kadrove i bolje upoznatu lokaciju, puno ste sigurniji. Ako želite doći negdje i fotografirati sve javno otića, potencijalno se možete ozlijediti, će trajati nešto na brzinu, a kao i što možete zaključiti, ovakve lokacije nisu najčešće savršeno sigurne. Ovo je isto jedna od nekakvih novih fotografija, da, tu dole imamo godine, čisto da znate kada su fotografije prilike fotografirane. Ovo je na Petrovoj gori, koja je u biti južno Zagreba na granici s Bosnom i u biti je prekrasno mjesto za kampirati, tako da nisu uvijek podzemni bunkeri metrima ispod zemlje, nego biti najčešće kampiramo i na otvorenom, ispod zvijezda, ako imate ikad priliku, definitivno prijedlog dolazite tamo. Nazad na Guslicu, to je jedna od prvih fotografija po noći koje smo napravili, gdje smo u biti nismo znali kako osvijetiti prostor i logično što će se nam prvo pas napomenuti, tamo detonirati magnezi ili koliko svjetlo će to napraviti. I otprilike ja sam tu negdje, ali se ne vidim nikao ni 100 metara hodnika iza, jer je jednostavno to svjetlo sve živo i preeksponiralo je kompletnu fotografiju. Ali su to bili nekakvi početci.
Kasnije, jednako tako, s tim magnezijem kad smo se igrali, on radi dobro, ali u biti fotke izgledaju, ne da kažem kremasto, nego da sam kao su malo starije. U biti smo skužili da vam bljeskalice ili tako nekakve izvori svjetlosti koji su kratki i dosta jaki, ne funkcioniraju toliko dobro jer imate veliku količinu vlage u takvim objektima, prašine i svega živog u zraku. I jednostavno, ne ispadaju toliko kvalitetno, ali u ovim početcima ovo je bila ono genijalna fotka. Kao i ova, na primjer, ovo je fotka spomenika na Petrovoj gori, kad smo skužili da aparat ne mora biti na full automatik, nego ima nešto se zove ekspozicija, i kad smo to nešto tu pritiskali, ja smo skužili da možemo raditi druge ekspozicije, i onda je bila najbolja fotografija, fotka nikad, ovo je bilo top. Par godina nakon toga smo došli do ovoga, jel? Ono, malo bolje, jel? Ali ona prijašnja je bila, jel? To je bila. I ono što je tu zanimljivo za naglasiti je da su te lokacije u biti su vjerovatno napuštene, jel? Ali tamo nema struje, nema svjetlosti i ono, mrak je. Činjenica da nema svjetlosti, da je mrak i dobro i loše, zato je s ove loše strane mrak je na nekakve svjetlosti. A s ove druge strane pa je da kontrolirate uvjete i stvarate ambijent i objekt koji želite. Tako da su ove lampe koje vidite, čak i ove linije, to su naše lampe, to smo mi svi ručno postavljali i to nismo da smo mi tamo provjerili instalacije, nego su nekakve ručne lampe koje smo mi stavljali, radili, kupovali itd. I onda, kad smo namještili ovaj kadar, mijenjali intenzitet svake, neka malo prigušili, neka malo pojačali, da bi dobili ovo. Znači ovdje nema nijakog Photoshopa, možda malo igranje s ekspozicijama, ali sve je jedna fotografija, klik i to je to što se dobija do mjese. Idući kadar je jednako tako ista stvar, znači igranje sa balansiranjem svih tih elemenata, elementa. Ono ranije što sam zaboravio spomenuti, da ste ti mogli pomoći, je da na ovoj lokaciji smo prespavali, to smo biti treba spomenuti jednu dosta zanimljivu stvar, a to je da imamo nekakav motostroj koji u biti glasi ne uzme ništa osim fotografija, ne ostaje ništa osim koraka. U biti je ideja da kad dođemo na nekakvu lokaciju, mi ćemo iskusiti nešto, vidit ćemo, ne znam, na jednoj lokaciji vojno smo našli kuvertu, otvori samo u slučaju rata, sa pečatom od jugoslavenskog ratnog vazduhoplovstva. I što je ono, dosta zanimljiva stvar, zanimate što je u toj kuverti, jel? Jer je otvaraš samo u slučaju rata. Ali smo je ostavili tu, tako da neko ko dođe iza nas, da bude ono, jednako tako očaran s tom nekakvom autentičnosti lokacije. Ako bi svi opeljušili nešto, nakon toga ne bi ostalo ništa i osoba koja bi došla iza nas ili peta, bi bila samo prostor. Nažalost, to je i sudbina, da na masu tih lokacija danas imate samo napuštene prostore i svet. I dosta puno objekata, dosta ovaj, propada i nije sačuvan, a mogao je biti. Jedan od takvih objekata je, se nalazi pored Plitvičkih jezera i dosta jedinstven, riječ je objekt u 5.5, takozvane podzemni aerodrom Željava. U biti sa vanjske strane vidite Bihać od preke tu, u Plitvice su znači lijevo, gore Ličko Petrovo selo. I u biti sa satelitske slike vidite dvije poletno-slijetne piste, još u biti tri piste koje su ujedno i koje su biti primarno rumice, izlaze iz brda. Ako idemo na idući slajd, vidit ćemo povećan dio oko tih rumica koji u biti izgledaju kao da završavaju u brdu. Iz zraka to je to što možete vidjeti, ali u biti ispod toga, hvala, se nalazi puno detaljnija stvar. Znači, tu je u biti kompletan podzemni grad napravljen za potrebe bivše države, gdje u biti imate kompletno skladište aviona i sve popratne tehnike koje vam treba za opslužiti tri kompletna zrakoplovna voda. I mislim pričanje o klima komorama, gorivu, vodi itd. Šta god vam treba za živjeti u gradu par mjeseci, to je bilo ukopano ispod brda. Tu dolazimo do drugog nekakvog djelovanja nas, to je da smo kroz godine fotografiranja svih tih tunela, koje ćete vidjeti na idućem slajdu, skužili da sve te tunele ne možete kvalitetno fotografirati, tj. Njima ne možemo prikazati kako to izgleda, kako ovaj tunel izgleda, osim na prijašnjim slajdima, doslovno to nacrtati. Zato nacrtati
trebalo uložiti dosta vremena i znanja i novaca na neki način, da uzmete nekakve laserske daljinomjere i da šetite po svim tim linijama, crtate sve te bunkere, mjerite te dimenzije i onda to pretvorite u nekakav 3D objekt, pardon, u 3D nacrt ili tlocrt koji u konačnici prikažemo vama, jel? Tako da je 3D mapiranje tih lokacija počela biti još jedna nekakva naša djelatnost koju smo mi radili. Ovo je isto iznutra fotografija tog podzemnog aerodroma, gdje se vidi da ovdje biti ostalo više manje ništa, ali su biti dosta veliki hodnici i dosta je to sve skupa impozantno. Kroz te godine poslane grupe, u ovom momentu je to bilo nekakvih 6-7 godina, smo skužili da imamo dosta veliku bazu podataka svih tih lokacija po Hrvatskoj i šire. I onda smo skužili, ljudi su nas kontinuirano zvali, ej, vi ovo, možemo mi ići tamo, kako se dolazi tu itd. I ne samo iz Hrvatske, nego i iz cijelog svijeta. I onda smo mi pomagali aktivno ljudima da dođu do tih nekih lokacija za koje smo mi smatrali da možemo dijeliti gdje se nalazi. Tako nekakve kuće ili vile koje su puni, ne znam, starih knjiga i tako, te lokacije nismo šeljeli dalje jer nismo htjeli da se devastiraju. A za neke lokacije koje smo smatrali da, koje smo mi procijenili da bi mogli dijeliti gdje se nalaze, nismo dijelili dalje. I u biti, nakon što smo skužili da imamo dosta veliku bazu podataka, dosta veliko znanje na svijetu, onda sukladno s tim su nam se počeli javiti kompanije da bi one tamo radile nekakve eventove, promovirali svoje proizvode ili nešto treće. I tako je počeo nekako komercijalni aspekt naše djelovanja, gdje su mi u biti na neki način oživjeli sve te lokacije i dali nekakvu funkciju dok su do prije nas bile zaboravljene. Od tog nekakvog product testinga smo se prebacili na filmsku industriju i ova lokacija je jedna od prvih naših većih projekata gdje smo u biti uspjeli doći stranu produkciju u Hrvatsku, da tu boravi po par tjedana, da tu dođe čak i da se zaposli 150 ljudi i da se tu napravi dosta impozantna stvar. Tako da od ovih kadrova napuštenih prostora smo dobili aktivan set gdje su dolazili ljudi, gdje se set dodatno pripremao, očistio, uređivao i gdje se radilo nešto stvarno jedinstveno. Tu smo mi brusili svoje vještine po pitanju i posla, i produkcije, i organizacije i došli na dosta jedan, ne znam, zavidan. Mi smo zaključili, pa kao snijemo za drugi ljudi filmove reklame iz serije, kao ono snijemo za sebe nešto. I onda smo prije godinu dana snimili, počeli snimati za sebe i prvi trailer, ajmo reći prva epizoda koju smo imali, tehnički imamo nultu epizodu, to je bila Bugarska, to smo se kao vježbali, a smo imali Bosnu koja je kao prva epizoda. I sad ćemo vam prikazati trailer te prve epizode, nakon čega će kolega Mihovil nastaviti sa svojim dijelom prezentacije gdje će biti više pričati o samim videima. Više behind the scenes karaktera, dakle više kamera pratila nas
kako fotografiramo, što radimo. Dok za Bosnu, koji je bio idući projekt, smo odlučili stvarno napraviti plan snimanja i da to ima i neku glavu i red. Znači, odmah na početku planiranja imali smo problem sa prevelikim brojem lokacija, očito, ima ih tipa 34, a plan je bio to sve proći u 9 dana, što je odmah u startu bilo nemoguće. A da se stvari dodatno zakompliciraju na granici, ja nisam normalno provjerio do kad bi vredi vozačka, tako da sam dobio i kaznu i ostao bez vozačke. I drugi kolega, Vjeko, koji nije sada tu s nama, on je morao cijeli put odvoziti, a on je trebao ići na posao za 5 dana, tako da cijeli put od 9 dana, na kraju ispao 5 dana. I prije toga samo bih htio reći da zapravo nama je osnovna ideja ove cijele godine bila, ja sam osobno diplomirao 2018. i cijelu 2019. sam u biti posvetio ovom projektu kako bi snimili što više država i kako bi biti skupili što više materijala. Jer realno nismo baš znali kakva će biti situacija nakon te 2019. kada se svi zaposlimo da jednostavno projekt ide dalje. Dakle, ovo je prva lokacija na kojoj smo stigli, spomenik na Kozari. Tu smo u biti naučili vrijednu lekciju koliko otprilike traje snimanje ovakvog nekakvog spomenika. U prosjeku to se ispostavilo da je nekih 2 sata, što smo mi uzeli zdravo za gotovo, ali snimat spomenik koji se zapravo promatra izvana i tvornicu od ne znam koliko kilometara kvadratnih parcele nije ista količina snimanja. Tako da, to su sve nekakva greške koje smo mi radili na putu, ali te greške su bile jako bitne jer iz njih zapravo se i najviše nauči. Isto tako, znali smo da ćemo provoditi dosta vremena ispred kamere, a glavna stvar koju nismo nikako htjeli izgubiti je naš karakter, naš smisao za humor i ovakve nekakve interne fore, jer jednostavno to ne bi bili mi u tom momentu. Tokom tog puta, mislim kao i u svemu valjda što radimo, prati nas uvijek sreća ili nesreća, u ovom slučaju sreća. Ovaj spomenik na Tjentištu i tu smo, obzirom da nam se skratio put, tu smo došli 3 dana prije nego što smo planirali tu biti, a dan taj je bila ona strahovita magla, oluja, bilo je baš užasno vrijeme i taman kad smo došli se desila ova čistina, znači počeo je puhati ovaj vjetar i stvorio se ovaj tu kadar koji je meni jedna od najboljih mojih osobnih fotografija koje smo napravili na tom putu, tako da eto, i taj element sreće je bio tu. Generalno ta Bosna, kao što sam rekao, bila je onako više kao poligon za učenje. Kada smo došli u montažu i pogledali te materijale, bili smo zapravo dosta zadovoljni kako je to sve ispalo. Nakon toga smo biti krenuli u Mađarsku i u Mađarskoj smo ispolirali do kraja zapravo to naše čisto vizualno tehniku snimanja i kamera. A nakon Mađarske smo biti odlučili ići u Italiju. E sad, Italija je bila doslovno odiseja, ne znam kako bi drugačije to opisao, znači toliko previše lokacija da smo morali ih kategorizirati u biti u dijelovima i ovaj put je bio zamišljen da će biti samo sjeverni dio Italije. Osim toga, cijeli smo kao da izbjegnemo turističke gužve i generalno turističku sezonu i to je normalno na kraju bio kraj 6. mjeseca, tada smo pogodili točno početak toga, znači digli su se i gužve i cijene i temperatura. Nadalje, tu smo zapravo dobili super priliku, zato što je jedna produkcijska kuća prepoznala zapravo naš rad i dala nam je zapravo šansu, rekli su da je zapravo to njima dovoljno dobro i kvalitetno napravljeno, da zapravo realiziramo taj plan do 2019. I nakon te 2019. oni će izmontirati jedan teaser trailer koji će onda ići po europskim produkcijskim i televizijskim kućama. Osim toga, kao što nas uvijek prati ta sreća i nesreća, oni su nam također dali i snimač zvuka koji nam je bio prijeko potreban u tom momentu, a dan prije puta naš tonac i snimatelj se razbolio, tako da zapravo to je opet Rijeko, nije da ga nešto krivim, nije i nema ga da, on se razbolio, Josip je mogao biti samo 3 dana i zapravo sam na kraju ostao ja sam sa jednim kolegom koji je samo išao fotografirao. Znači morao sam i voziti i snimati zvuk koji nisam zapravo nikad radio. Bilo je na kraju dobro, vidjet ćete to, dalje odite. Isto tako, nakon što smo snimili recimo ovu palaču sa freskama, smo se žurili na ovu NATO bazu koja se nalazi na vrhu brda. Tu smo napravili još jednu grešku, a to je da smo kupili novi dron tamo prije puta kojeg nismo ni raspakirali skoro
I kak je već padalo sunce, mi smo bili okay, da moramo napraviti nekakve kadrove s tim dronom i na brzinu smo ga išli dizat. U prvih 3 metra smo pogodili dalekovod. Znači, na svu sreću, dron je bio dobro i dalekovod je bio dobro, tako da zapravo sve super završilo. Osim toga, ove lokacije koristimo da spavamo na njima, na taj način uštedimo na budžetu, a osim toga imamo i vjerojatno najljepši pogled u Italiji u tom momentu. I isto tako, ovo je već pred kraj te Odiseje, znači ovdje smo snimali jednu napuštenu crkvu i sad tako kad ideš i zapravo učiš uz put je možda nekakvi najprirodnije u biti učiti, ali u ovom momentu jednostavno više niko nije imao koncentracije. Ovaj kolega Mađar je doslovno gano gležanje, ovo je predzadnji dan bilo. Ja sam ovdje samo se fokusirao na nekakve detalje koje sam radio, na primjer ova fotografija, i tu sam zapravo skužio da je kripta razvaljena kao što vidite na fotografiji. I nisam vidio što se nalazi na oltaru. I uglavnom, bez da pokazujem to, slobodno dalje, neko je oskvrnuo taj grob. I tu se sada, znači osim što je oskvrnuo grob, oni su isto tako napravili ove razne obilježe po toj crkvi i to je nešto što jednostavno ne očekujete ovoga vidjeti. I tu se sad postavljaju, osim što smo apsolvirali taj vizualni dio i tehnički dio, sad su se počelo postavljati moralna pitanja. Zato što mi imamo zapravo taj jedan YouTube kanal gdje objavljamo ta videa i pitanje je biti da li ovako nešto, mislim zapravo nisam pokazao to što je snimljeno tamo, da li tako nešto uopće treba prikazati, na koji način i zašto uopće pokazati, šta zapravo sa time. Tako da to svaki puta nešto novo u biti ovoga naučimo. I u biti za neki kraj ovoga što smo zapravo mi htjeli reći da ne moraš biti neki stručnjak ili ekspert u nekom području da to nešto što radiš, ako radiš sa voljom, ispadne kvalitetno. Mi smo jednostavno svoju neku viziju, ideju odlučili realizirati u jako kratkom roku i zapravo smo to djelomično i uspjeli i od tog nekog našeg jednog video klipa smo uspjeli dobiti dvostruku vrijednost. Znači i taj naš YouTube kanal, ali isto tako i potencijalnu emisiju neku u Europi jednog dana, kasnije kad se to dogodi. Ali poanta zašto sada sa vama ovo dijelimo je da je zapravo naša priča ta da sve što je zapravo potrebno je malo budžeta, puno volje i zapravo neraskidivo prijateljstvo da se ovako nešto napravi. Eto, to je to.